Ponekad čujem pitanje, da li je Bosna ikada zaista postojala? Ne kao emocija, ne kao želja, nego kao stvarna zemlja. U svijetu gdje se granice crtaju i brišu, gdje se imena mijenjaju, ostaje jedno dublje pitanje. Šta zapravo znači da neka zemlja postoji? Da li je to zastava, kruna ili trag u dokumentima? Godine 1189. u povelji koju izdaje Kulim Ban stoji riječ Bosna. Ne legenda, ne pjesma, dokument. U 14. vijeku pod krunom Tvrtko I. Kotromanić Bosna postaje kraljevina. U osmanskim defterima piše Bosna. U austro-ugarskim aktima piše Bosna i Hercegovina. Ime se ne gubi, samo se vlast mijenja. Ali zemlja nije samo papir. Zemlja je i stečak na brdu. Riječ Bosnjanin uklesana u kamen. Jezik koji opstaje. Postojanje nije uvijek buka. Ponekad je tišina koja traje stoljećima. Banovina, kraljevina, carstvo, monarhija, republika. Vlasti su se mijenjale, ali ime je ostajalo. Možda pravo pitanje nije da li je Bosna postojala. Možda je pitanje da li znamo čitati ono što je ostavila iza sebe. Jer zemlja postoji onoliko koliko je razumijemo. A sljedeći dokument otkriva ko je sebe prvi nazval Bosnjaninom.